Kao i svim segmentima života naših mališana, posebno smo posvećeni izboru posteljina za njihove spavaće sobe, upravo zbog toga što je važno da budu od kvalitetnih materijala i sa lijepim odgovarajućim dizajnima. Najvažniji komad namještaja u dječjoj sobi je svakako krevet. Stoga za mališane sa pažnjom i obazrivošću biramo dijelove posteljine. Zbog velike važnosti često ističemo kako dječja posteljina treba da bude napravljena od prirodnih materijala, u prvom redu od pamuka i od provjerenih proizvođača, kako biste imali povjerenje u sadržaj na etiketi. To će omogućiti ugodan san i zaobići pojavu osipa i drugih tipova alergija uslijed sadržaja raznih hemikalija. Zbog sigurnosti i pouzdanosti izaberite posteljine poznatih proizvođača kakav je recimo grčki Nef Nef. Kod nas se njegovi proizvodi mogu pronaći u home dekor radnjama Lamija Kaza na starom aerodromu u Podgorici i shopping centru Butiko u Radanovićima. I ove jeseni dječje posteljine dolaze u omiljenim bojama mališana sa dezenima bliskim njihovoj mašti i željama. Za krevet djece mlađeg uzrasta birajte mirne pastelne tonove boja sa diskretnim detaljima ili koloritno razigrane motive iz svijeta igračaka. Za djevojčice su dizajneri osmislili posteljine sa princezama ili sa ljubkim djevojčicama u bajkovitim prizorima koji ih okružuju. Boje su i za njih mahom tradicionalne roze, nježne, pastelne, tople. Sem motiva princeza, dizajneri su se ove jeseni odlučili da posteljine ukrase elementima iz prirode, prizorima majmunčića, tigrova i ostalih tropskih životinja. Birajte razigrane boje posteljine koje bude prijatno raspoloženje kod djeteta i koje će mu izmamiti osmijeh svakoga jutra kada se probudi. Preporučujemo da mališane neizostavno uključite u izbor posteljine za krevet, da kasnije kod njih ne bude razočarenja izazvanog vašim izborom. Dječaci se opredjeljuju za sebi bliske boje i motive, pa su tako ove sezone dizajneri osmislili motive iz svijeta hobija poput videoigara ili sportova. Dezen posteljine možete uskladiti i sa postojećim dezenom i motivom zavjese ili tepiha, čime će dječja soba dodatno dobiti na estetskom izgledu. Dječje sobe su često tematske i sa mnogo boja, što ponekad zahtijeva mirniju varijantu boja na posteljini sa diskretnim detaljima. Ukoliko ne postoji tema ili stil u sobi, onda pustite mašti na volju i koristite zidove kao polaznu tačku. Za manje sobe ispunjene igračkama i detaljima birajte smirenije i jednostavnije dezene posteljina. Također vodite računa o uzrastu svog djeteta i njegovom interesovanju jer se ono često mijenja s obzirom da djeca brzo rastu. Dječja soba mora da bude mjesto koje će biti po djetetovom ukusu. Nekada je dovoljen i jedan detalj poput posteljine da osvježite ovaj prostor. Upotrebni predmeti od tekstila su u dječjoj sobi također veoma zastupljeni, zato birajte da budu dopadljivi, međusobno uklopljeni, kvalitetni i prije svega od prirodnih i zdravih materijala. Na taj način ćete postići visok estetski efekat u sobi svoje djece, što nije zanemarljivo jer tako kod njih gradite osjećaj za lijepo, uravnoteženo, a usput njegujete i zdrav stil života u svom domu.